Inkscape, program za vektorsko crtanje, uvod i postavljanje. Inkscape je besplatan program za vektorsko crtanje sa sličnim mogućnostima kao Illustrator, Freehand, CorelDraw ili Xara. Cilj mu je u potpunosti podržati mogućnosti SVG formata zapisa na računalima. Prilagođen je za izvođenje na različitim operativnim sustavima Microsoft Windows, OS X i Unix baziranim operativnim sustavima. Program Inkscape se počeo razvijati 2003. godine kao dio SODIPODI projekta, a 2007. je postao dostupan za slobodno preuzimanje putem stranice sourceforge.net. Razlika između bitmap i vektorske grafičke datoteke. Bitmap slika definirana je recima i stupcima pojedinačnih piksela gdje svaki piksel ima svoju boju. Kod vektorske grafike govorimo o linijama ravnim ili zakrivljenim koji ima svoju početnu i završnu točku i zbog toga je linija glađa. Kada je razlučivost bitmap grafike jednaka razlučivosti zaslona, nacrtani objekt djeluje gladak. Lijevo je bitmap, a desno vektorska grafika. Razlika između bitmap i vektorske grafike je posebno uočljiva kada se sitne znatno povećaju, kao ovdje na prikazu. Prikaz bitmap grafike lijevo pokazuje zubčaste linije, dok je prikaz vektorske grafike dalje gladak. SVG koje koristi Inkscape je format zapisa koji se može povećavati i smanjivati do proizvodne veličine bez gubitka detalja. Skalabilan se odnosi također na mogućnost da u crtež bude ugrađen ograničen broj malih dijelova koji se mogu koristiti više puta unutar istog crteža. SVG je namijenjen za rad sa dvodimenzionalnom grafikom uključujući animacije u XML formatu. Datoteke su mali, a crteži se mogu prilagoditi različitim nacrtima prikazivanja. Sve to dovelo je do velikog interesa za format zapisa, pa ga danas podržavaju svi internet preglednici i pametni telefoni vodećih svjetskih proizvođača. Program Inkscape možemo besplatno preuzeti sa interneta koristeći jedan od pretraživača, pa ga preuzmimo i pokazimo kako postaviti. Učinimo to sa Internet Explorerom. Povećajmo ga. U polje za pretraživanje upišemo pojam Inkscape i izvršimo pretraživanje. Odimo na stranicu inkscape.org, kliknimo na download i pod Windows odaberimo instaler kako bismo preuzeli datoteku za postavljanje za operativni sustav Windows. Nakon nekoliko sekundi Internet Explorer će nas pitati da li želimo pohraniti ili pokrenuti datoteku. Kliknimo na pokreni. Pričekajmo nekoliko minuta dok se ne završi preuzimanje. Po završetku preuzimanja kliknimo na tipku da kako bismo pokrenuli postupak postavljanja. U prvom prozoru pita nas se za jezik postavljanja, odaberimo engleski pošto nam je taj najbliži, kliknimo na OK, kliknimo na Next, kliknimo na Next. U ovom prozoru možemo birati neke dodatne postavke programa. Ako želimo program na engleskom, dovoljno je kliknuti na Next. A ako želimo program na hrvatskom, raširimo stavku Translation i pronađimo hrvatski jezik. Odaberimo ga i ovim odabirom program će biti instaliran na hrvatskom jeziku, odnosno slučaje će biti na hrvatskom jeziku. Kliknemo na tipku Next i na Install. Postupak postavljanja programa u početku ide veoma brzo, no pri kraju na nekoliko mjesta imat ćete privid kao da je program stao, odnosno da postoje neki problemi u postavljanju programa. Budite strpljivi, program će se postaviti bez ikakvih problema. U ovom trenutku će biti jedan kraći zastoj. Dužina trajanja zastoja ovisi o tome koliko je snažno, odnosno brzo računalo.
u ovom trenutku također će biti jedan zastoj koji može trajati i dosta duže od onog prvog zastoja. Budite strpljivi. Postupak postavljanja programa je završen, kliknimo na tipku Next i kliknimo na tipku Finish. Klikom na tipku Finish program Inkscape će se automatski pokrenuti. Povećamo ga preko cijelog prozora i ovim je završen postupak postavljanja programa Inkscape. Upoznajmo se sa prozorom programa Inkscape. Na vrhu nalazi se naslovna traka na kojoj piše naziv dokumenta s kojim radimo i naravno naziv programa s kojim radimo. Desno nalaze se tipke za manipulaciju s prozorom, znači minimalizacija, restore i za zatvaranje samog programa. Ispod toga nalaze se trake s izbornicima, znači datoteka, uredi, pregled, sloj, za rad sa slojima, znači premještanje, uklanjanje, dodavanje slojeva, izbornik objekt, za rad sa objektima, znači grupiranja, razgrupiranja, maskiranja, podizanja, spuštanja, dno, rotacija i ostalo, staza, izbornik namijenjen za rad sa stazama, njihove operacije spajanja, razdvajanja i ostali efekti, tekst, izbornik koji nam donosi dodatne mogućnosti rada s tekstom, filteri, znači Inkscape podržava velik broj filtera koji nam omogućavaju i olakšavaju rad i uređenje našeg crteža. Extension, odnosno dodaci, omogućavaju i ubrzavaju naše crtanje gdje će nam pomoći i ubrzati sam rad. Izbornik pomoć, gdje možemo potražiti dodatnu pomoć za program Inkscape, naravno potreban nam je pristup internetu. Ispod izbornika, trake s izbornicima, nalazi se komandna traka koja mijenja svoj izgled ovisno o tome koji alat smo izabrali. Tako će ona promijeniti svoj izgled i na taj način omogućuje nam dodatno i olakšan rad sa samim izbornicima. Ispod toga nalazi se traka ravnala koja nam pokazuje veličinu samog nacrtanog objekta. Jedinice prikazane na ravnalu su u pikselima, možemo ih u svojstvima dokumenta promijeniti i postaviti da bude u milimetrima ili nekoj drugoj jedinici. Imamo vodoravno i okomito ravnalo. Lijevo od vodoravnog okomitog ravnala pronalazi nam se traka s alatima na kojoj se nalaze osnovni alati za crtanje pravokutnika, sranje lipsa, zvijezdi i ostali alati koji nam omogućavaju i olakšavaju samo crtanje. Uz desni rub nalazi se takozvana snap traka na kojoj se nalaze neki dodatni alati za manipulaciju samim dokumentima, znači spremi, vezi i izvezi, poništi, ponovi, razgrupiraj, pregled pisma i ostalih mogućnosti. Uz desni rub imamo traku za pomicanje koja nam pritiskom i omogućuje pomicanje po samom dokumentu kako bismo mogli vidjeti cjelokupno područje na kojem crtamo. Znači u programu Inkscape područje rada nije ograničeno na veličinu papira kao u drugim programima, većinom u skupine Microsoft Office. Znači ovdje možemo bez ikakvih problema raditi i izvan i preko samog područja dokumenta, odnosno papira. Dole pri dnu nalazi se paleta s bojama na kojoj možemo birati boju, odnosno mijenjati boje nacrtanih objekata. Lijevom tipkom miša mijenjamo boju ispune, desnom tipkom miša otvara se brzi izbornik gdje možemo postaviti ispunu ili potez, odnosno obrub. Ispod se nalazi statusna traka koja nam daje neke informacije vezane uz objekte, odnosno sam dokument. Govori nam koja je ispuna odabranog objekta, koji je potez odabranog objekta, koja je debljina poteza, odnosno širina. Najlakše ju je promijeniti klikom desne tipke miša na nju i odabirom željene širine. Dalje, prozirnost. 100% prozirnosti znači da objekt nije proziran. Ako povećamo prozirnost, smanjimo prozirnost, vidjet ćemo
da se ispod dokumenta počinje nadzirati njegov drugi, jer postavljamo prozirnost dokumenta. Sloj, odnosno layer, određujemo koji layer, na kojem ćemo layeru raditi, odnosno sloju. Desno imamo trenutačni položaj pokazivača i imamo uz desni rug povećanje, odnosno koliki je zoom. Zatvaranje prozora vršimo na tipku, najlakše ih zatvori, možemo spremiti promjene, odustati od spremanja ili zatvoriti bez spremanja. Mi ćemo spremiti nastale promjene i ukucati pod nazivom prvi crtež.